Čast da otvore prvu ovogodišnju izložbu u Čakovečkom centru za kulturu pripala je domaćim autorima, članovima Fotokluba Čakovec. Izložba Međimurski vidici je neka vrsta inventure jednogodišnjeg umjetničkog djelovanja i postignuća najaktivnijih članova ovog kluba. Kroz 44 fotografije različite tematike predstavlja se ukupno 10 autora. Riječ je o mladim talentiranim ljudima, fotografskim entuzijastima koje odlikuje tradicionalna međimurska radišnost, dosjetljivost, upornost i sklonost kontinuiranom učenju i umjetničkom stvaranju. Pa ovo je klubska izložba, to je ono najvažnije, znači stvarana je u klubu, Fotoklubu Čakovec koji je jako mlad klub i koga sam ja prepoznao kao klub i zaljubljenika u fotografiju, kao klub jako vrijednih ljudi, kao i entuzijasta koji svoju stvarno ljubav otkrivaju i pronalaze u fotografiji. Govorim to zbog toga što su ove fotografije koje su, evo, to nije njihov dugački životni vijek, tek druga godina je, i oni su stvorili stvarno impozantna pojedinci, stvarno djela koje se može svrzati u visoki rang fotografije. Inače, Fotoklub Čakovec osnovan je u prosincu 2007. godine s ciljem organiziranja, poticanja i promicanja fotografske umjetnosti na području grada i županije. Za sad okuplja 40 članova. Premda djeluje tek 2 godine, članovi su vrlo ambiciozni i radišni, tako da se već mogu pohvaliti s više klubskih, ali i samostalnih izložbi najinventivnijih članova kluba. Jedna od njih je izložba u Čakovečkom centru za kulturu, gdje im je oko selekcije i postave pomogao Vinko Šebrek. Jako smo se dobro skompali sa gospodinom Šebrekom, predsjednikom Fotokluba Zagreb. Mi ga jako cijenimo, on nam pomaže i on nas jako cijeni i to je super što je jedan tako respektabilni klub na području Hrvatske se uze pod okrilje jedan mladi klub kao što je Fotoklub Čakovec, nama to puno znači. Pomogao nam je oko selekcije fotografija. Fotoklub Čakovec se priprema znači, za cijelu godinu da napravimo čim više kvalitetnijeg programa. Prije smo malo išli na kvantitetu, malo manje na kvalitetu, ali ove godine ćemo napraviti suprotno. Izložba radova članova Fotokluba Čakovec u izložbenom prostoru Centra za kulturu ostaje otvorena do 9. veljače.